Ra materijal je nastao kao zbirka bilješki komuniciranja sa energijskim bićem iz više vibracijske dimenzije i razine svijesti. Komuniciranje se obavljalo putem metode kanaliziranja, a vršila ga je grupa od 3 člana. LL Research Group. Članovi grupe su Carla Ruppert, koja je bila medij i radila kanaliziranje, Don Ilkins, koji je postavljao pitanja, i James Allen McCartney, koji je radio bilješke. Grupa je istraživala kanaliziranje kao metodu međudimenzionalne komunikacije u periodu dužem od 20 godina, sve dok jednog dana, rani 80-ih, nisu stupili u kontakt sa multidimenzionalnim bićem Ra. U tim seansama Ra se predstavio kao socijalno-memorijska cijelina ili ono što bi se moglo nazvati skupom vibracija grupnih duša koja se prije više miliona godina razvila iz ljudske populacije trećeg denziteta nekada nastanjene na planeti Veneri. Nama je Ra najbolje poznat kroz povijest drevnog Egipta kao bog sunca, što je samo bila jedna od mnogobrojnih intervencija ovog bića na razvoj našeg planeta kroz desetke miliona godina ljudske egzistencije na Zemlji. Originalne komunikacije su se događale u periodu između 1981. i 1984. godine i za to vrijeme je zabilježeno 106 seansi kanaliziranja koje su zapisane u 5 knjiga. Sve seanse su u formatu pitanja i odgovora na različite teme duhovne prirode. Ra materijal nije fokusiran na religiozna opredjeljenja i stavove, jer ideologija učenja je da apsolutno sve potiče od jednog vječnog stvoritelja, originalnog izvora ljubavi i svjetla. Tuda dolazi i naslov knjige Zakon jednoga. Kroz brojne detalje Ra pokušava što je najbolje moguće objasniti koncepte koji su često teški za razumjeti sa ljudske razine svijesti. Govori se o procesu evolucije svijesti kao vibracije kroz 7 različitih nivoa ili kako ih Ra naziva denzitetima. Ra objašnjava od kuda naša svijest ili duša dolazi i kamo ide kada napustimo ovaj planet. Ra također objašnjava proces reinkarnacije ili ponavljanje nesavladanih duhovnih lekcija, prirodu interakcije između ljudi i ostalih vanzemaljskih bića, putanju pozitivnog ili negativnog polariteta i slobodnu volju kojom duša izabire na koji način će doći do potrebnih iskustava i još puno toga. Mislim da bi bilo dobro objasniti kako Ra objašnjava proces kreacije svega i kako svijest ili duša prolazi kroz 7 denziteta svog postojanja. Ukratko ću pokušati. Znači, u početku, davno prije nego je postala riječ, bila je vječnost ili ponekad poznata pod pojmom inteligentna vječnost, koja je predstavljala jedinstvo ili jedninu bez ikakvih polarizacija ili dualiteta. Mislim da neke svete knjige se obraćaju toj vječnosti pod imenom Bog, jer sam Bog je vječan i nema početka ni kraja. U nekom dijelu svog postojanja ta vječnost je postala svjesna. U tom periodu svijesti se pojavljuje prva distorzija, slobodna volja, po kojoj vječna svijest spoznaje sebe. Ova spoznaja sebe kroz princip kreacije slobodnom voljom transformira i fokusira energiju vječnosti u drugu distorziju koju mi znamo kao ljubav ili logos. Tu je početak gdje se naša svijest ili duša transformira promjenom vibracije iz ljubavi u svjetlost.
gdje svjetlost postaje treća distorzija, pa onda dalje i svjetlosne energije materializirajući se u najnižu vibraciju. Iz energije u materiju i tako počinje putovanje naše duše kroz 7 denziteta svijesti. Ako vas zanima kako dalje, pogledajte ovaj video i hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!